Matija Gubec, vođa seljačke bune, rođen je u Hižakovcu na Stubičkom vlastelinstvu. Vodio je pripreme ustanka i predvodio dio seljačke vojske u Hrvatskom Zagorju, gdje je vjerojatno proglašen seljačkim kraljem. Nakon gušenja bune zarobljen i odveden u Zagreb, gdje je prema povjesničarima mučen užarenim klještima, okrunjen užarenom željeznom krunom i raščetvoren. Prije bune Matija Gubec bio je kmet na Stubičkome vlastelinstvu. U kratkome vremenu bune Gubec se pokazao kao sposoban organizator i nadahnjujući vođa, pa je odmah nakon smrti ušao u legendu o kojoj se i danas govori. Njemu u čast danas na području Donje Stubice djeluje udruga Družba vitezova Zlatnog kaleža, koja je osnovana pred 10 godina. Jedna grupa entuzijasta se je našla da bi obilježili tu našu zagorsku seljačku bunu. S obzirom da sam ja djelatnik Muzeja seljačkih buna u Gornjoj Stubici, s tadašnjim rukovodstvom sam dogovorio da bi mogli napraviti jedno kostimirano obilježavanje, pa sam onda imao zadatak da skupim i ljude. I tako je onda zapravo sve to počelo. Udruga je počela obilježavati seljačku bunu, a na početku bilo je oko 30-ak kostimiranih sudionika, dok je danas nešto manje od 200. Manifestacija je prerasla u pravu turističku atrakciju, gdje dolaze posjetitelji iz svih krajeva Hrvatske, ali i šire. Danas je to prešlo 150 ljudi. Danas sudjeluje u toj našoj bitci koju obilježavamo 9. veljače. Kako ljudi doživljavaju Matiju Gubca danas, govori i činjenica da ga se u posljednje vrijeme sve više spominje. Matija Gubec bio slobodnjak, tu s Hižakovca, ter je digao ljude na noge da misli u svoju glavu i da se počinju za svoje pravice boriti. Naime, prema knjigama prije bune, nekoliko godina prije bune, imamo podatak da je u selu Hižakovcu živjela obitelj, odnosno 2 obitelji Gubec. Znači, možemo izvesti poveznicu da je Gubec stvarno rođen u ovom selu. Kako bi mi očuvali, odnosno spominjali se te velike osobe, mi smo unatrag nekoliko godina, konkretno 2009. Razmišljali i pokrenuli, napravili inicijativu da napravimo kućicu da bude na tragu autohtonog gradnje iz ovog područja. Udruga je nastala sasvim spontano i danas čuva spomen na neka davna vremena ovih krajeva. Nas 10-ak se okupilo i znači bila je nekakva razmišljanje kućica Matije Gubca i da bi bila na tom tragu mora biti mala, mora biti slamom pokrita i mi smo našli u selu jednu kuću koju smo onda razmontirali, a ovo mjesto se zove Bekovo. Znači, to je opet jedna poveznica da možemo reći da je Gubec bil iz Hižakovca. Znači, na tom mjestu koje se zove Bekovo mi smo odlučili napraviti tu spomen kućicu. Kada danas krenemo Gubčevim krajem, svako malo od Donje Stubice prema Gornjoj Stubici. Imamo table koje nas podsjećaju da kročimo stazama kojima je nekad išao sam Matija Gubec sa svojim seljacima. Vidimo podsjetnik na ta herojska vremena, velebni spomenik tragično pogubljenom vođi seljačke bune u Gornjoj Stubici. To je jedan od najljepših spomenika u Hrvatskoj.